Na godišnjoj skupštini Udruge vinogradara i vinara Brdovečkog kraja Trsak predstavljeni su neki od problema s kojima se udruga susreće. Podršku radu udruge pružio je načelnik Prelec. Udruga ima 95 članova i oko 80.000 trsov, ali je, nažalost, broj trsova svako lito sve manji i manji, jer su uvjeti poslovanja, bi rekao, na našem tržištu teški, a uz to klimatske promjene donosiju stalno poteškoće u održavanju vinograda, stalno se pojavljivaju bolesti, dolaziju nove bolesti, štetnici, tako da je to relativno nezahvalan posao. Vidimo da vrijedno rade, da njeguju to, ja bih rekao, pozitivno natjecanje između njih, da imaju dobra vina, odnosno danas imamo sve dobra vina ili još bolja vina. I to je značajno. Ja zato, evo, općina u stvari podržava, financijski podržava rad ove udruge, zato dođem na njihovu skupštinu, dajem podršku, ali treba raditi i o nekim drugim stvarima i nekim drugim projektima. Među uspjesima prošle godine posebno su istaknuti oni na 21. ocjenjivanju vina u Brdovcu. Članovi motokros kluba 97 iz Ključa Brdovečkog okupili su se na tradicionalnom godišnjem druženju. Skupimo sve svoje polaznike, sve roditelje i simpatizere koji podupiru ovaj rad i ovaj sport. Tako u analizi ovoga godišnjih aktivnosti svi zajedno analiziramo šta je bilo dobro, šta je bilo loše. I na kraju pokušamo biti sve bolji i bolji, tako da nam to služi kao jedan temelj da bi se dalje razvijali. MCK 97 perjanica je hrvatskog motokrosa. U njihovim redovima nalazi se višestruki prvak Hrvatske, neprikosnoveni Matija Kelava te najbolja mlada vozačica Mija Ribić, koji pod paskom profesora kineziologije Ivana Richtera kontinuirano napreduju. Definitivno sam naučila mnogo stvari. Promijenila sam svoju tehniku, taktiku, osjećam se kao druga osoba i stvarno mi se sviđa ugođaj, ambijent i društvo i trener i naše rada i apsolutno nemam nikakvog prigovora. Sigurno jako puno doprineslo zato što sam taj fizički rad i fizička sprema je naravno jako bitna u tom sportu i s te strane mi je stvarno jako dobro došlo, ali i s te nekakve ta nekakva psihička sprema i pogled na sve neke stvari, to isto malo se tu nekakvi pogledi promijene i dobro dođe kako i u tom sportu, pa tako i u normalnom životu pored tog sporta. Nakon što je 4 godine za redom pokorio Hrvatsku, Matijine ambicije sad su ponajviše usmjerene prema europskom prvenstvu. Putovanjima promovira svoj kraj i svoje Zagorje. Zagorski putopisac Viktor Šimonić u subotu je održao predavanje pod nazivom Černobil, zona isključenja, na kojemu je ispričao svoj doživljaj o gradu u kojemu se dogodila najveća nuklearna katastrofa u povijesti čovječanstva. Černobil je, ja bih rekao, koliko god je strašna katastrofa zadesila to mjesto, danas je to jedno prelijepo mjesto, ja bih rekao, otreženja, jer vi vidite kak je priroda uzela natrag svoje. Znači, kak grad od 50.000 stanovnika nestaje, kak ga šuma uzima natrag. Znači, vi umjesto ulica gdje su nekad auti prolazili, vi danas vidite šumu. Znači, ne bi nikad ni rekli da je to bila cesta. Prolazići kroz objekte gdje su nekad ljudi živjeli, koji su to morali napustiti u svega nekoliko sati, je zaista tragično i strašno. Na predavanju je naglasio bitnost osvještavanja ljudske moći nad prirodom. Ljudska greška je uzrok te nesreće. Kad vi vidite da samo nekoliko krivih poteza može napraviti jednu od najvećih nuklearnih katastrofa u povijesti čovječanstva, onda se zapitate kako mi moći imamo. Ja bih osobno poslao svakog čovjeka, a pogotovo one koji su na moći, da ode tam i da vide kakvu moć zapravo imaju. Jer najlakše je okinuti okidači, ali posljedice su važne. Zračenje više nije smrtonosno ako se držite propisanih mjesta. Naime, u svojem dvodnevnom boravku u Černobilu Viktor je primio količinu radijacije koju primate prilikom dvosatnog leta zrakoplovom.